Suština i važnost blagdana krštenja gospodinova sažeta je u zadnjoj rečenici iz današnjeg čitanja Svetog Evanđelja po Marku. Ti si sin moj, ljubljeni, u tebi mi sva milina. I zanimljivo je da se Isusov javni život odvijao upravo između dva krštenja. Onoga što ga je primio od Ivana Krstitelja i onoga što ga je povjerio svojim učenicima kako bi svi ljudi primili i imali život. Stoga današnji blagdan navješta ne samo Isusovo krštenje, već navješta krštenje mnogih i naše vlastito krštenje. Isus iz Nazareta dolazi k Ivanu da bi od njega primio krštenje u Jordanu. I prije Isusa mnogi su dolazili Ivanu da bi bili uronjeni u vodu i tako se očistili od svojih grijeha. Krštenje je za te ljude bilo znak odluke, novoga početka, promjene života i ponašanja jednih prema drugima, koje sada se temelji na istini, pravednosti i opraštanju. Sav taj narod koji se slijevao u rijeke Jordana, a koji dolazi iz Jeruzalema i čitavoga Izraela, predstavlja Božji narod. Predstavlja sve nas i mi želimo biti slobodni, oprostom oslobođeni od krivnje i oholosti glavnih prepreka koje smetaju da ljubimo jedni druge. I mi želimo biti očišćeni. Ovdje se radi o jednoj, može se reći, sveopćoj ljudskoj težnji. Skoro sve religije prakticiraju obrede čišćenja vodom. Dovoljno je sjetiti se obrednih pranja u indijskoj rijeci Ganges. Svaki čovjek teži za pročišćenjem svoga bića, svoje nutrine. Isus to razumije. Pravi Bog i pravi čovjek prihvatio je sve ljudsko. On koji je čist od svakoga grijeha, preuzeo je na sebe želju ljudi za unutarnjom čistoćom. Ipak, ono što se događa daleko je veće i ljepše. Isus čisti od grijeha i oslobađa, ali istovremeno čini nešto mnogo veće. Uvodi u jedno novo rođenje i novi život. Obnavlja i daje novi život. Nebesa se otvaraju, duh poput goluba silazi, a glas neba govori: ti si sin moj, ljubljeni, u tebi mi sva milina. I tu je otajstvo Isusa Krista u otvorenim nebesima i svjetlosti koja otuda dolazi. Otajstvo Isusa Krista sjaji u ljubavi koja dolazi od Oca po Duhu Svetomu. Ta ljubav Oca prema Sinu i Sina prema Ocu u zajedništu Duha Svetoga jest ljubav koja nam je objavljena i darovana. Da bismo i mi bili njeni dionici, da bismo ušli u Božju ljubav. Kogod bili, kakvi god bili, kakva god bila naša situacija, kakva god bila naša bijeda, Isus zove da se nastanimo u Božjoj ljubavi koja svakom od nas progovara: ti si moje ljubljeno dijete. U tome se i nalazi ljepota krštenja. Ivan je krstio krštenjem čišćenja, a Isus poslije uskrsnuća šalje učenike da krste u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, kako bi svaki čovjek mogao ući u beskrajnost Božje ljubavi. Otvarajući nebesa, Isus daruje samu stvarnost Boga. Po njemu, s njim i u njemu mi smo ljubljena djeca Božja. To je novorođenje darovano svakome čovjeku. Novorođenje za svakoga od nas. Krštenje je rođenje za Boga, za novi, drugačiji život. Zbog toga na samom obredu krštenja svećenik i pita roditelje ili odrasle krštenike da se odreknu grijeha, da izgovore ne grijehu, ne zlu, ne svemu što bi moglo voditi u smrt. Zašto? Zato da bi zatim mogli reći svoj da Bogu, njegovom životu i ljubavi.
svaki naš ne egoizmu, ne korupciji, ne ravnodušnosti prema bližnjima i Bogu, ne kulturi smrti, u stvari je izričaj našega da nadi u život koji gradimo. Da životu ljubavi, praštanja, strpljivosti, pomaganja, solidarnosti i pozornosti na drugoga. Taj da potvrda je krštenja koje smo primili. Potvrda je čežnje za uronjenošću u tajnu Božije ljubavi u život presvetoga trojstva. Neka nam Duh Sveti podari snagu i odvažnost. U Bogu je život.